Hej bakeri, veliki pozdrav svima, ja sam Marko, sa mnom su danas moji bebači Leona i Liam. Mi smo vama pripremili nešto izuzetno fino, kao što uvijek napravimo, a to će ovaj puta biti griz kocke. Možete naići na razne recepte, često je to nekakav suhi kolač, meni to nikako ne bi trebao biti suhi kolač, nego baš griz, znači kremasto. Savršeno, dobro Leona, malo pričekaj. Svi sosjeci su vam napisani dolje u opisu videa, da bi to vidjeli trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaže više. Eto, vi ćete se sad pogledati kako mi to napravili. Lijama, ideš ti jest, ajde idi jest. Pa ćemo mi navaliti na ovu divnu kremastu, vrlo jednostavnu diretu, bez pečenja. Pogledajte pa ćemo onda papat. U lonac ću staviti jaje i dodati šećer. To ću dobro izmiješati. Dodat ću i griz, isto donekle izmiješati, ali to se neće baš najbolje dati izmiješati. Pa ćemo prorijediti sa malo mlijeka. Dodavajte mlijeko malo po malo da ne nastanu grudice, jednostavno dok ne dodate svu količinu mlijeka. Tu smjesu ću sad staviti za početak svakako na laganu vatru, kasnije možete laganu do srednju i uz miješanje kuhati dok se ne zgusne. Gotovo je, znači kada se zgusne i također kad prestanete miješati, pojave se mjehurići. Zgasit ću vatru i skloniti s vatre. Dodat ću vanilije ekstrakt, zamiješati. I sad sam to stavio u jedan tanjur, onako da se rastanji, da se to malo brže ohladi. Pokriću sa prozirnom folijom koja treba dodirivati vrh ove naše kreme i znači ostavite da se dobro ohladi. Kad se to ohladilo, idemo pripremiti maslac koji je već na sobnoj temperaturi. Malo ću ga izmiksati da ga dodatno omekšam. Također izmiksat ću onu smjesu sa grizom koju sam opet vratio u lonac da mogu lijepo izmiksati. I kad se to izmiksali i vratili u onako nekako kremasto stanje, malo po malo te smjese sa grizom ću dodavati u maslac. Dodajem malo po malo i sve zamiješam postepeno da mi ne nastanu grudice. Dobijete lijepu, lako mazivu kremu, bez grudica, predivno stvarno. I sad možemo slagati. Kalup je 20x30, može i malo veći, ali onda će naravno kolač biti niži. Uzimam petit kekse i umačem ih u mlijeko. Lagano umočiti u mlijeko i znači posložiti po kalupu. I sad na to rasporediti kremu. Kad se sve lijepo zagladili, možete staviti kratko u frižider dok izmiksate šlag, a onda premazati i sa šlagom.
Kakav bi to bio griz bez čokolade po vrhu, tako da posuti sa čokoladnim mrvicama ako želite, dobro rashladiti, rezati i šta onda, uživati. Evo, vrijeme je za probu. Prvo ću ja, oni ovo ne bi smjeli, zato što ima šećera, ali dobro, dobit ćete. Tako, mrvicu. Lijeme. Mm. Kako je ovo dobro? Stiže. Stiže. Lijeme, nemoj se vriježat. Ui. Tamo gledaj da vidimo tvoju reakciju. Još, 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 još. Evo, daću vam još mrvicu svakome. Tebi, Leona. M. I tebi. Preslatki su. Ovaj kolač je gotovo sladak kao i vi, naravno to ne može biti. Prefino, stvarno prefino, naj toplije vam preporučam, mislim nema tu šta biti loše, stvarno je savršeno. Eto, to je bilo to od nas za danas, vidimo se sljedeći put i hvala što ste nas gledali. Napravite ovo za Uskrs, to vam je odlična ideja. Eto, to je bilo to. Bok!